onda ako 40 ili 50 zgrada u gradu Đakovu može dobiti bespovratna sredstva za primjerice energetski certifikat, zašto to nije odradio dječji vrtić Đakovo. Drugog ili trećeg travnja kreće sama obnova pročelja, fasada gdje su zgrade dobile i krovišta, sanacije krovišta preko univerzala, kroz prve tri zgrade na Vijencu kardinala, Alojzija Stepinca 3.13 i Splitskoj 20. Ukupna vrijednost projekta oko 2,2 milijuna kuna koje je odobreno i uistinu smatram da tim modelom treba upravljati vrtić kako bi djeca imala što kvalitetniju skrb. S druge strane, ovdje u izvješću vidljivo je da nisu primijenjeni njeni zahtjevi koji su upućivani, a to je da kupujemo Đakovačko i da se hrana koju djeca jedu, bilo da su to voće, jabuke, kruške, lubenice, znači ili da je riječ o ostalim prehrambenim proizvodima koje se mogu ponuditi djeci od žitarica, od krumpira, svega mlijeka, svega onoga ostaloga, da nisu poštivani i provođeni zaključci gradskog vijeća grada Đakova, a to je da dobavljači budu upravo obrtnici, OPG-ovi sa područja grada Đakova, kako bi na taj način poticali proizvodnju i poticali i ojačavali naše obiteljska poljoprivredna gospodarstva, a s druge strane dali toj djeci najkvalitetniju hranu. Dakako da tu postoji još prostora za iskorak, postoji prostora za napredak i ustanovama, ali i u trgovačkim društvima i da na tom tragu svi zajedno moramo prežiti. Činjenica da je preokrenut onaj negativni trend, da je trend dobar, da je trend pozitivan i da i u odjelu za financije i gradonačelniku se mora odati na neki način priznanje za uspješno izvršenje proračuna za 2015. godinu, da je proračun uravnotežen, realno planiran i da nije se prekomjerno trošilo. Dapače, rashodi su se smanjivali, a s druge strane radilo se intenzivno na prihodovnoj strani i to se nije dogodilo slučajno. Vjerujte da je to rezultat niza mjera koje su provođene ovdje u samom gradu Đakovu i koje nisu možda oko vidljive javnosti, ali najbolji način je na to je da su vidljivi u samom izvršenju proračuna. I još je ostalo izvješće o izvršenju programa gradnje oblika uređenja komunalne infrastrukture. Kada usporedite ovo izvješće sa ovim prethodnim godinama, onda i tu vidite napredak, da je puno manje onih stavki koje su se označavale iz godine u godinu prenosile, pa 0,0,0, prenosi se to, da sada je situacija znatno bolja, gdje se sve više proračun planiranih proračunskih stavki izvršava i ove godine, ova 2015. godina će biti upravo obilježena daljnim investicijama u podizanju komunalnog standarda i kvalitete života naših sugrađana. Svakako da ulaganje u komunalni standard prati i briga za gospodarstvo, a o samim i direktnim mjerama i stanju gospodarstvu će biti riječi na sljedećoj točki dnevnog reda. Hvala. Hvala lijepo, otvaram dalje raspravu. Riječ je gospodin Levas, prijavio se ga za raspravu, nema ga. Pa ako nema, onda ćemo, riječ je gospodin Barić, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, pa kratko ću se osvrnuti da je ispred Hrvatske demokratske zajednice grada Đakova pozdravim i znači sve napore koje se događaju, nema razloga ne vjerovati, ne podržati kad je to tako. Kod vas je kao rijetko znači općenito i gospodarstva i stanja u gradu Đakovu, ali dozvolite da se i osvrne, naravno, ne negativno, ne kritički, nego evo zaista onako stvarno stanje i koje moramo svi skupa, znači sve političke stranke u gradu Đakovu moramo doprinijeti, a to je zaista ona stvarna, znači
stvar oko nas, to jednostavno možemo pogledati, kad pogledate 10 kuća lijevo, desno, gdje stanujemo i lijevo u svake skupine ljudi na takvom gradskom vijeću, ono što zaista vidimo da se promijeni trend, da u svakoj skupini ljudi, kad imate znači nekakvu interesnu skupinu, imate 5 ljudi, da među njima ima ljudi koji su blokirani, koji su sa vlastitim poduzećem, tvrtkom, obrtom otišli u blokadu, zatvorili, kojim su djeca otišla, nažalost, zbog nepostojanja radnog mjesta ovaj dalje. To nam svima treba biti, cilj da se, promijeni. Svakoj političkoj stranci. Ne treba bježati od stvarnih podataka, sad ćemo iznositi statističke podatke, meni malo onako, ali dobro, nemamo znači novije svježije podatke, ovdje smo dobili u materijalima za ovu sjednicu gradskog vijeća podatke iz 2014. godine, jer znamo svi da su završeni računi sad za 2015. tek predani, još nisu praktički ni mogli uzeti. To su sve igre brojke, a ono zaista znači što trebamo svi doprinijeti da promijenimo te trendove. Ako dozvolite još kratko samo da se dotaknemo pod ovom točkom načinom raspolaganja javnog komunalnog otpada, gdje sam samo jednu informaciju, ne znam da li je točna, ali su navedene tamo dvije deponije koje su navedene. Jedan građanin mi je napomenuo da nije navedena deponija, kaže da je to i gradsko zemljište iza Plodina, da ima tamo nekakvog smeća nezbrinutog, ja ali ne znam, samo upozoravam znači nadležne da se provjeri, ako je, to sam dobio od jednog građana, znači ništa, znači samo propustan, ako je, sa ciljem da se to upali, ništa drugo. A evo, mislim da smo pokazali konstruktivno danas na sjednici gradskog vijeća da ono sve što treba, da smo ih podržali. Ono što sam očekivao, ali nemojte baš tako, čuvam za kraj nešto. Ono što sam danas očekivao, znači pod ovom točkom da se raspravi, vidjeli smo i danas od gospodina Lelasa inicijativu za odbor nekakvim novim, da sam se rekao odbor ili odjel i gradu. Ono što meni zapada u oči da se odustalo od perjanice koja je trebala biti perjanica ovog poduzetničkog nekakvog vala je poduzetnički centar. Ja sam očekivao danas da će se barem kada pitanje što napravite, rečeno je ovaj gradonačelnik je rekao da je dosadašnja direktorica otišla na bolje plaće na radnom mjestu i naravno kako ide gdje je bolje, ali smo očekivali da se nešto kaže gdje koji su njeni rezultati u tom razlogu bili. To je sljedeća točka, ovo izvješće o izvršenju proračuna. Materijalu. Ja se nekako dozvolim, treba ići ako sljedeću vratiti, ako ne može se U pitanju je rast po kojim točkama, ali sljedeća točka, 11. točka je izvješće, 7. točka je izvješće o stavu gospodarstva na području. Ok, onda ću se da tu izvješće. Gradonačelnik, izvolite. Hvala, meni je drago da je Hrvatska demokratska zajednica pohvalila ovaj proračun, a dakle to dovoljno govori kako je jednom smjeru kojim ovaj grad želi napraviti iskorak. Ja sam rekao odmah da sam ja čovjek koji se ne zadovoljava sa statusom quo i da prije svega svi zajedno. I na početku ovog mandata sam rekao da ću prihvatiti sve dobre predloge bez obzira od koga oni dolaze. Tako da ne stoji ona stvar da posebno po Bjegulja, koji u ovom gradu nemaju šta reći, nego se brinu o svojim unutar stranačkim odnosima, onda nemaju praktično ni za evo, nije vrijeme i brzo je prošlo za ovu točku koja slijedi. Nemaju. Što se ti, pa ima, ja govorim o ima, što se tiče ove divlje deponije, dakle ne radi se o divlje deponije kod Plodina, nego se radi o građevinskom materijalu, ako ste primijetili da je tamo na uglu čovjek renovirao onu kuću i komunalni redari su mu dali nalog da makne praktično i sa svog zemljišta ovaj građevinski otpad. Hvala lijepo, Veče, gospodine Lelas, izvolite. Evo, ja ću samo kratko i svrtno istiti da dođete na pravo na repliku. Znači, u izvješću o stanju gospodarenja otpadom za 2015. godinu slažem se ukoliko se utvrdi da tamo za Plodina da je gradsko zemljište, da se ovaj popis divljih odlagališta 2015. godinu treba nadopuniti, nemam ništa protiv, i da se sa takvim zahtjevom ide...
kažem, ako je, nek se, nek se provjeri i nadopuni zahtjev koji će ići prema fondu. Ono što je bitno naglasiti, a to je da je tijekom prošle godine da je grad trgovačko društvo, da su udio sufinanciranja fonda upravo za ova odlagališta divlje deponije, za samu gradsku deponiju Lipika, da su podigli udio bespovratnih sredstava, omjer su podigli na 75-25%, gdje je 75% bespovratnih sredstava i u izvješću o gospodarenju otpadom svakako je bitno naglasiti da je 100% od strane fonda financirana projektna dokumentacija ekoreciklažnog dvorišta u kojoj je po najmodernijim standardima i ono što sam već govorio, a sama izgradnja reciklažnog dvorišta u vrijednosti gotovo 2 milijuna kuna, to će natječaj pokazati kako će biti, će 80% grad prihodovati bespovratnih sredstava. U ovom izvješću o gospodarenju otpadom vidljivo je da se građani sve više da su ekološki osvješteni i da se sa razvrstavanjem otpada da je sve se više smanjuje onaj miješani komunalni otpad, čime evo i brigu za okoliš na neki način svi mi dajemo doprinos za cijelu Đakovštinu i za cijelo Đakovo i uistinu žalosno je da se stvaraju uopće divlje deponije na području grada Đakova. Izvolite, Ričiće. Druga je volja. Ja sam rekao što. Ja bih svejedno iskoristio priliku. Raspravljamo još jednu proračuna za 2015. Podsjetiti na nekoliko momenta. Prvo, ponovo ću izraziti zadovoljstvo što je ovaj proračun takav kakav je, što smo ga, što je izvršenje tako veliko, što smo izveseli činjenica da se grad bude uživao, da su samo malo 35.000 tone korištene spričeve i da grad nije za ovo jamstvo i da pogled svega toga imamo 860.000 tone više. Podsjetio bi na jednu činjenicu pa smo ja i kolegica Sanja Bartić odlučili da podržimo gradonačelnika, to je još kad oni kažu da se sjećate regionalne elita i nakon toga kod završenja sljedeće proračuna, ispričavam se. U tom trenutku smo dvojili šta učiniti. Onda smo došli do odluke da imate dvije mogućnosti. Imate mogućnost ostati u opoziciji i njemu promatrati kako se stvari dešavaju, kritizirati ili kao kolege iz SDP-a što rade vrlo često da se napuste sjednice ne želi sudjelovati u radu, ili probati aktivno sudjelovati i na neki način utjecati na poboljšanje rada gradskog vijeća, u svojih gradonačelnika, funkcioniranja gradske uprave itd. I meni je jako drago što smo dobro odlučili. Drago mi je što smo napokon došli do pozitivnih rezultata. I sad ću ponovno izraziti nezadovoljstvo sa kolegama iz SDP-a što su napustili sjednicu, što su napustili ne raspravu o ovom, jer to mi je čak i razumljivo, malo je teško iskušati kad konca strana ima dobre rezultate sa pozicije i opozicije, to je malo problematično. Ja ću upravo sljedeća točka dnevnog reda stanje u gospodarstvu i te rasprava o stvarima, kako potaknuti gospodarstvo, kako stvari poboljšati. I samo reći, kažem, u ime kluba HSS-a mi ćemo ovo podržati i ponovo izražavam s jedne strane zadovoljstvo što smo pravilno odlučili i s druge strane zadovoljstvo što dio gradskih vijećnika ne sudjeluje aktivno u radu, jer tvrdim da i kao opozicija sa kvalitetnim prijedlozima ne samo kritiziranjem pa stvari koje u stvari nisu za kritiku. Ovdje je bilo spomena o tome kako smo odlučili da će se snimati i tako dalje. Ja sam isto recimo mogu reći da sam nezadovoljan sa zapisnikom, jer nije navedeno da sam baš ja taj koji je
koji je imao taj prijedlog, ali to je pitanje taštine. Mislim da su, da su ono, ono stvarna, stvarna namjera i stvarna želja da se recimo da rad gradskog vijeća bude dostupan javnosti je na ovaj način postupio. Hvala lijepo. Otvaram dalje raspravu. Ako nema, idemo na glasovanje. Naglasit ću da je Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja grada Đakova izvješće o radu AGF-a pomno proučio i da je nakon toga dao pozitivno mišljenje. Jednoglasno su ona usvojena, pa ću dati na glasovanje. Prijedlog pod A. Godišnje izvješće o izvršenju proračuna grada Đakova za 2015. godinu. Tko je za? Za, protiv, suzdržan, za i jedan suzdržan. Znači, utvrđujem da je prijedlog godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Đakova za 2015. godinu usvojen. Pod B. Prijedlog zaključka o izvješću o izvršavanju programa gradnje objekata i uređenja komunalne infrastrukture na području grada Đakova za 2015. godinu. Tko je za? Protiv, suzdržan, jedan suzdržan, 14 za. Utvrđujem da je prijedlog zaključka usvojen. Pod C. Prijedlog zaključka o izvješću o izvršavanju programa održavanja komunalne infrastrukture u gradu Đakovu za 2015. godinu. Tko je za? Protiv, suzdržan. Utvrđujem da sa 14 glasova za, jednim glasom suzdržan, da je prijedlog zaključka o izvršavanju programa održavanja komunalne infrastrukture usvojen. Pod E. Prijedlog zaključka o izvješću o gospodarenju otpadom za 2015. godinu. Tko je za? Protiv, suzdržan. Utvrđujem sa 14 glasova za i jednim glasom suzdržan da je prijedlog zaključka o izvješću o gospodarenju otpadom usvojen. Pod E. Prijedlog zaključka o prihvaćenju izvješća o izvršenju i ostvarivanju programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2015. godinu. Tko je za? Protiv, suzdržan. Utvrđujem da je prijedlog zaključka jednoglasno usvojen. Pod F. Prijedlog zaključka o prihvaćenju izvješća ustanova u kulturi za 2015. godinu kojima je grad Đakovo osnivač. Tko je za? Protiv, suzdržan. Utvrđujem da je jednoglasno usvojen. Pod G. Prijedlog zaključka o prihvaćenju izvješća o realizaciji programa u djelatnosti predškolskog odgoja, kulture, tehničke kulture, sufinanciranje programskih aktivnosti udruga od interesa za grad Đakova, udruga invalida i humanitarnih udruga, te udruga iz područja zdravstva na području grada Đakova za 2015. godinu. Tko je za? Protiv, suzdržan, utvrđujem jednoglasno. I prelazimo 11. točku dnevnog reda, a to je izvješće o stanju gospodarstva na području grada Đakova. Dakle, ovo je uvijek tema koja često, dakle, bez obzira na svoju važnost, ja bih zamolio ravnateljicu da to malo na jedna latinska, a ne bih sam spomenio. Dobro. Pa evo, sačekajte. Dobro. Dakle, ovo je često tema koja, bez obzira na svoju važnost, ponekad neko bježi od nje, kao što su to napravili sada kolege iz SDP-a, jer očigledno nemaju što reći o ovoj temi, oni su se baš toliko jako naljutili, pa ne mogu evo i na ovoj temi, obzirom da je napravio jedno cjelokupno izvješće o stanju gospodarstva, na području grada Đakova, nemoj doista šta reći. Ja neću, dakle, previše zdužiti, da ne želim da ova doista tema ode u jednu vrstu često političke demagogije, ali postoje neki pokazatelji, dakle, da se i trendovi u gradu Đakovu mijenjaju i da se ja svjestan i kao čovjek i kao gradonačelnik da i naši sugrađani odlaze i u Irsku i u Njemačku, da odlaze sada za vrijeme turističke sezone na,
na Jadran, da odlaze u trbuhom za kruhom. Svjestan sam toga da je prosjek plaća ovdje u Slavoniji i Baranji daleko manji i niži od prosjeka plaća u Zagrebu, u ovom razvijenom dijelu Hrvatske. Svjestan sam toga da mladi vrlo teško dolaze do posla, a svjestan sam i toga da jedna velika, dakle većina đakovačkog gospodarstva poharana u pretvorbi i privatizaciji. Da mnoge tvrtke koje su prošle kroz pretvorbu i privatizaciju, da su rijetke opstale na tržištu, bez obzira koliko puta bile sanirane i bez obzira ko u njima radio. Ali isto tako postoje i određene statističke mjere, ali isto toliko i toliki broj razloga da gradonačelnik, a ja mislim i svi oni koji se bave politikom, ne mogu biti zadovoljni bez obzira, dakle, što je, a to su prije svega činjenici podaci Zavoda za zapošljavanje, što još uvijek na području grada Đakova postoji 2446 ili 2471 nezaposlen, od čega je gotovo 50% muškaraca i žena. I ukoliko gledamo, dakle, i prema pokazateljima u odnosu na neke druge gradove ovdje u okruženju, tada gradovi koji imaju daleko manje stanovnika imaju gotovo jednak broj nezaposlenih ili čak i veći. Dakle, 2446 nezaposlena je na području grada Đakova. I 2446 razloga da uz mjere, dakle i Zavoda za zapošljavanje, nadležnih ministarstava Osječko-baranjske županije, da se u ovaj, iako je do sad bio, dakle, ne toliko direktno kao pomoć gospodarstvu i grad Đakov bio uključen od, evo, na primjer, poreza i odluka o gradskim porezima koji se nisu mijenjali, dakle, visina tih poreza koja je jedna od najnižih u Republici Hrvatskoj nije se mijenjala od 2003. godine. Sada je 2016. godina, dakle punih 13 godina, kao ni komunalna naknada, kao ni komunalni doprinos koji je jedan od najnižih u Slavoniji, dakle uspoređujući i druge gradove, a ne neke općine i tako dalje. Ali smatram da, dakle, uz evo ovaj predloženi program mjera da možemo učiniti da taj broj nezaposlenih bude što manji. Ja ih neću čitati, dakle, pojedinačno, ali ono što smo, evo, prije nekoliko dana, dakle, ova mjera koja proizlazi, dakle, iz ovog izvješća o stanju gospodarstva i koja je već sadržana, dakle, u proračunu za 2016. godinu i koja će po meni doprinijeti i smanjenju, dakle, broja nezaposlenih. Neću spominjati mjere niti ovog stručnog zapošljavanja bez zasnivanja radnog odnosa, niti javne radove kroz ustanove, grad, trgovačka društva i tako dalje, nego ću spomenuti ovdje u ovom trenutku, dakle, mjeru koja će saživjeti početkom 4. mjeseca, koja će ići i na financiranje, dakle, malih i srednjih poduzetnika, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva, jednostavnih, s time normalno da će imati i određenu klauzulu povratka tih sredstava ukoliko se ne ispune uvjeti koje grad prije svega treba, s tim da ovdje, moram reći, neće biti one nepotrebne birokracije, nego će prije svega to biti jedan ubrzani postupak i birokracija, gdje se taj, kroz projekt Grad prijatelj poduzetnika, to po novom radniku koji će morati biti na Zavodu za zapošljavanje, ići od 1500 do 10.000 kuna, dakle, do 12 mjeseci onaj ko zaposli nezaposlenu osobu, to se normalno ne odnosi da neko ne bi pomislio za ove poduzetnike koji imaju 5 ili 6 tvrtki pa ćemo prebacivati
prebacivati radnike, nego dakle na isključivo na one koje se nalaze za zavodu, na zavodu za zapošljavanje. Od 12 do 2 godine to će biti 2.500, od 2 do 3 godine 4.000 kuna, od 4 do 5 godina 6.000 kuna i tako, odnosno od 3 do 4 6.000 kuna, od 4 do 5 godina 8.000 kuna i od preko 5 godina, odnosno preko 60 mjeseci 10.000 kuna. Dakle, cilj je i kroz ovu mjeru koja smatram da će postati dugoročna, dakle, ne izuzimajući ove mjere koje se provode i kroz Zavod za zapošljavanje, koje provodi i Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo Osječko-baranjske županije, nego će ovo biti i direktni doprinos grada Đakova. Druge navedene, dakle, ovo je mjera koja će vrlo brzo saživjeti uz nemijenjanje, dakle, ovih odnosa koji su vezani i za doprinose i naknade i tako dalje. Druga, ove druge mjere koje su vezane za smanjenje broja nezaposlenih na području grada Đakova, evo, imate tu i stanje i obrtništva, dakle, možete vidjeti mjere koje su, dakle, vezane, ja bih rekao, za razvoj i poljoprivrede i gospodarstva na području grada Đakova, ali one prije svega nisu mjere koje će odmah saživjeti, nego su to i kratkoročne, isto tako i dugoročne mjere. Vezano za spominjani, dakle, CITO, odnosno poduzetnički centar, u ovome, dakle, izvješću o stanju u gospodarstvu imate izvještaj o radu poduzetničkog centra od 28.7. do 31.12. gdje imate materijal. Po meni jedna od dakle, stvari koja je u svakom slučaju i najvažnija, normalno je to bilo i u suradnji sa gradom Đakovom, ali u svakom slučaju održan je niz predavanja i ono što sam rekao, ponovit ću i sada. Dakle, bez obzira, mladi čovjek kojem je plaća u tom trenutku bila 6.500 kuna, ukoliko, a očigledno ne bi niko dao veću plaću, da to i ne zaslužuje svojom diplomom, odlučila se, dakle, otići na mjesto koje je bolje plaćeno i rekao sam da protiv toga apsolutno nemam ništa, niti mogu imati šta. Grad je imenovao vršitelja dužnosti koji obavlja tu dužnost bez naknade i vrlo brzo će biti imenovan novi. Dakle, smatram da je velika šansa, jer to nije samo isključivo poduzetnički centar, nego je to i onaj dio CITA koji obavlja i one računovodstvene i financijske poslove. Ali kažem, evo, povećali smo cijenu sata sa 104 kune na 152 kune, da su predložene neke mjere, otvorene web stranica i tako dalje, da je, evo, u tom kratkom vremenu zaposleno i 5 osoba na stručnom osposobljavanju. Mene možda više boli kad gledam ovaj materijal, da evo na ovome predavanju za poljoprivrednike i poduzetnike koje je održano u onoj velikoj dvorani DVD-a Đakovo sudjelovalo 15 osoba. Dakle, ta pomoć poduzetništvu, ali i sam, dakle, možda i smisao tih predavanja, ali već na ovom predavanju za mlade bilo je 40 osoba, tako da tu u svakom slučaju ne treba stati. Jedno svakako od stvari koje će se dešavati, koje će poticati poduzetništvo, bit će ovo stvarno funkcioniranje Vlaga nakon, dakle, svega onoga što se dešavalo sa Vlagom Sprosmanim. Mislim da postoji, dakle, velika šansa da i Vlag uvuče sredstva kako bi mogao biti u suglasu i sa potrebama grada, ali i sa potrebama svih osnivača. Normalno da je uz razvoj poduzetništva vezan i razvoj komunalne infrastrukture i tako dalje, ali evo,
kažem, ne želim pretvoriti, dakle, ovaj jedan izvještaj o stanju u gospodarstvu koje očigledno pokazuje da se kreće prema napred u jednu demagogiju i demagošku političku raspravu, ali kažem u svakom slučaju niti ovo izvješće, niti ove predložene mjere nisu Bogom dane, nego u svakom slučaju da se očekuje od svih da daju svoj doprinos, evo kažem, postoji 2446 razloga i bez obzira što grad Đakovo, dakle, i bez obzira što lupetali ovi kojih sada tu nema, ima i najmanji broj nezaposlenih na području Osječko-baranjske županije, području Slavonije i Baranje. Ne u brojku, nego u postotku. Dakle, imate 1000 stanovnika, neka općina onda ne može imati 2400 nezaposlenih. Evo, neću dužiti. Evo, pozivam vas da ovo izvješće prihvatite i da ovo bude jedan materijal za jedne dobre prijedloge koji u svakom slučaju možda i nedostaje gradu Đaku, ali nedostaje prije svega poduzetnici. Jer, evo, bit ću i otvoren, možemo raspravu vršiti 1000 puta, ali ako neko nije stvoren da bude poduzetnik, onda mu ni rasprave, ni mjere sigurno neće, niti predavanja, niti europski fondovi, sasvim sigurno neće, niti banke, niti niske kamate, sasvim sigurno neće pomoći, ali smatram da je jedna velika šansa grada Đakova upravo u poljoprivredi, prehrambenoj industriji, u razvoju kontinentalnog turizma, ona je tu također prisutna, ali evo tu je grad i tu su trgovačka društva koji kroz gospodarenjem otpadom vodama mogu znatno doprinijeti i povećanju, odnosno smanjenju, povećanju broja zaposlenih na smanjenju broja nezaposlenih. Evo, hvala. U ovom izvješću o stanju gospodarstva na području grada Đakova uistinu vidjeli su formalno pravni točni podaci koji su korišteni iz Hrvatskog zavoda za statistiku, iz FINA-e i kao takav kompletan izvještaj je napravljen onaj presjek o samom stanju u gospodarstvu, jer da bi donosili određene mjere u gospodarstvu, moramo imati pregled mjere, moramo imati trenutno aktualnu situaciju da bi znali u kojem segmentu i s kojim mjerama treba raditi. Upravo ovim mjerama koje je grad Đakovo za poticanje sufinanciranja zapošljavanja do 10.000 kuna, smo na temelju ovog izvješća donijeli odluku da je najranjivija skupina, oni koji je najviše nezaposleni kod ovih 2400 u gradu Đakovu, oni koji su dugotrajno nezaposleni, ljudi koji su ostali bez posla još u vremenu Pika, Torpeda, Posavine, Gelija, znači i upravo ti ljudi će tim mjerama sustavno razmišljajući dobiti one najveće potice. Upravo oni najteže nalaze zaposlenje i oni imaju prednost sa najvećim poticajima. Svakako da i ostale mjere gdje grad Đakovo i ove godine prema prijedlogu proračuna koji je usvojen neće povećavati niti komunalnu naknadu, niti komunalni doprinos, istovremeno potiče i stvara uvjete za grad po mjeri poduzetnika, za grad po mjeri i života, kako života ljudi, tako i života gospodarstva. Usporedit ću samo komunalnu naknadu, visinu komunalne naknade u gradu Đakovu i u ostalim gradovima. U gradu Đakovu je 0,45 lipa, u Osijeku je ona 59 lipa, u Belom Manastiru 50 lipa, u Valbi 55 lipa.
Pa s obzirom na to vidite da je grad Đakovo i samo sa gradovima u okruženju zasigurno ima puno veći nivo komunalnog standarda, puno više rasvjetnih tijela, puno sređenije i uređenije i u ulici, i groblja, i trgove, i nogostupe, nego što to drugi gradovi imaju, koji naplaćaju do 50% veću komunalnu naknadu. Isto tako želim reći da kod komunalne naknade da se broj rasvjetnih tijela u zadnjih 10 godina da je udvostručen, a da i da je cijena struje povećana, a da nije povećana komunalna naknada. Ukoliko govorimo o obrtima, činjenica je da se određeni broj obrta smanjio u gradu Đakovu, ali istovremeno kad povučamo ovom analizom paralelu sa jednostavnim trgovačkim društvima, JDO, onda vidimo jedan propulzivni rast tih JDO, što znači da ljudi u praksi više danas osnivaju i prelaze iz obrta u JDO i tu leži ona činjenica. No, međutim, ovi 616 obrta svakako trebaju podršku grada Đakova i evo jedna od mjera će biti svakako i sajam Đakova Expo Zlatne ruke gdje će oni imati priliku izložiti i predstaviti svoje proizvode. S druge strane, oni su obuhvaćeni također ovim mjerama grada za poticanje gospodarstva, a i mjerama od cijena odvoza otpada, oni su svedeni u razinu građanstva, tako da oni ne kao do sad ne plaćaju više 2, 3, 4 puta veću cijenu uslugu odvoza komunalnog otpada, nego plaćaju znatno nižu cijenu. I to je jedna pomoć što se tiče obrtništva. Žao mi je što kada govorimo o trgovačkom društvu CITO, što nisu iznesene neke mjere koje su napravljene u 4 mjeseca kako je uprava imala novo vodstvo, a to je su prije svega odradilo odurani od predavanja za poljoprivrednike i poduzetnike, ali i od financijske konsolidacije samog trgovačkog društva CITO, gdje CITO praktički do tada nije moglo funkcionirati bez te konsolidacije, bez dotacija grada. Kada se napravio novi ugovor sa županijom, odnosno kroz decentralizirana sredstva sa ministarstvom, cijena školskog sata najma dvorane je gotovo za 50% povećana i na taj način imate praktički direktan priljev novaca u grad Đakovo i s tim trgovačko društvo može znatno lakše funkcionirati. Naglašavam, konsolidacija nije napravljena na neku pumpu ili da znači novce, nego kroz sustav racionalnog funkcioniranja. Ukoliko vidite da su tamo riješeni određeni papiri koji dugi niz godina su bili neriješeni, niko se nije htio s njima uhvatiti u koštac i da su oni sad napokon riješeni, da je pokrenut postupak potpisivanja ugovora sa primjerice SDP-om za korištenje prostora i da napokon su počeli dobivati obvezu i plaćanje i platiti svoje troškove za potrošenu struju, za potrošenu električnu energiju, za održavanje objekta, za samo to korištenje najem objekta, onda vidite da su neke stvari pozitivno u smislu promijenili. Jer najgore je kad neko drži prodike, a istovremeno je 10, 15 ili 20 godina troši neku struju, koristi određen prostor, grije se s određenim sredstvima, radijatorima, a istovremeno niti kune ne plaća. Postavlja se pitanje ko bi to trebao platiti. Građan grada Đakova, taj poduzetnički centar CITO ili ko drugi. S jedne strane ne plaćate svoje obveze, ja ako ne platim račun, vi ako ne platite račun, vama će doći isključiti, vama će pokrenuti se ovrha, a s druge strane ovdje je to bio dugogodišnji problem i zanimljivo je to da su najglasniji oni koji su upravo u tom poduzetničkom centru najviše dužni. Pa gospodo, platite svoje dugove, platite 150.000 kuna za ono što ste potrošili. Sada sada je taj problem riješen i tako treba nastaviti dalje funkcionirati. A one koji su to napravili, omogućili,
takav način sustav upravljanja, pa te može biti sramota, ne da prozivaju. Možda i to razlog zašto su otišli sa ove točke kada je rasprava bila upravo o tom stanju. Pa nek se izvuče kartica, odnosno nek predoče i jedan jedini uplaćeni račun, uplatnicu za struju, za grijanje, za korištenje tog prostora. A svi mi smo svjesni toga da neko to mora platiti. A ja pozivam sada neka predoče jednu jedinu uplatnicu za cijelo desetljeće, za prošlih 10 godina. Pa kad se nekom drže moralne prilike, onda je red da i oni predoče vlastite račune. Kod novih knjigovodstvenih usluga svakako da je tu postignut napredak, da je tu postignut iskorak i da je grad Đakovo omogućio svim sportskim klubovima, udrugama, da udovima da im računovodstvene usluge obavlja upravo poduzetnički centar CITO i da na taj način novim zakonom o udrugama da se stvore formalno pravni uvjeti za legalno vođenje takvih udruga i za direktno usuglašavanje sa zakonskim aktima. To je sve napravljeno i to je odrađeno, to je za pozdraviti. Ja ovog puta i pozivam sve ostale udruge koje imaju neriješene, a puno njih nije izmijenilo statute, puno njih nije, ne vodi računovodstvo na propisan način, da se obrati poduzetničkom centru CITO koji će im to odraditi. Uz te mjere svakako je poticajna mjera, a to je i zapošljavanje 5 novih mladih osoba, kompletno na teret državnog proračuna i kada plaćate 5 mladih osoba, pomnožite sa broj mjeseci koje obavlja, onda vidite da je kroz tu mjeru 144.000 kuna plus putne troškove došlo u sam grad Đakovo. Dakako da kao arhitektonski, kao diplomirani inženjer magistar arhitekture sa ovlaštenjem, da se krenulo i u projektiranje idejnog rješenja, da je izrađen novo idejno rješenje, nove zgrade gradske knjižnice i sa tim idejnom rješenjem je koja bi bila nova zgrada bruto površina od oko 480 kvadrata koja obuhvaća salu za sastanke, predstavljanje knjiga, studijski udjel, depo, ured za upravu i sanitarije, da je to bila podloga upravo za apliciranje na natječaj. Da je tu bio rad i pokušaj da se unaprijedi kako vam i stoji, a to je za projektna dokumentacija za samu energetsku obnovu zgrada dječjih vrtića. I kada kroz to sve navedeno prođete, kroz tu provedenu konsolidaciju, kroz to neraščišenu situaciju koju ste zatekli, onda vidite da je 4 mjeseca koliko je bilo to novo vodstvo poduzetničkog centra CITO, da je jednostavno znatne pozitivne mjere, pozitivni iskoraci su napravljeni, a s druge strane, osobno mislim da svako treba težiti boljem i ako dobije bolju priliku, da ne treba nikoga od nas sputavati u činjenici da svoju egzistenciju i svoj put nastavi negdje od toga koji treba ima ponudu za dostupu većim primanjima, s druge strane, vjerojatno da nema određene kvalitete, da takvu ponudu ne bi ni dobio. Kada govorimo o stanju u samom gospodarstvu, vidimo istina ovo što riječi gospodin Galić kaže, određeni dio pokazatelj da se odnosi na 2014. godinu, jer financijska izvješća nisu još konsolidirana financijska izvješća nisu još usvojena od strane skupštine predana za 2015. godinu, ali već prema podacima koji su ovdje i koje osobno imam, vidimo da su se i u gospodarstvu, đakovačkom gospodarstvu, da su se napravile određene pozitivne promjene. Da je sve manje broj likvidnih firmi, onih firmi koje fiktivno posluju, stvaraju dugove, ne isplaćuju plaće i da je sve manje broj onih koji rade u takvim tvrtkama, a ne dobivaju plaće. I da se stvara red na tržištu, da su očito opstali da djeluju oni koji uredno posluju.
To je lakše i gradu samom za funkcioniranje, a to je lakše i radnicima, djelatnicima tih tvrtki. Kada se ovi financijski pokazatelji usporede sa okolnim općinama u Đakovštini i Osječko-baranjskoj županiji, onda imamo jednu relativno dobru sliku, ja neću reći zadovoljavajuću, jer mislim da se treba još puno učiniti, da možemo učiniti za napredak, ali dalje situacija nije alarmantna onako kako neki prezentiraju to, ali s druge strane i ne treba zatvarati oči pred problemima. Činjenica je da velik broj ljudi odlazi iz Hrvatske, pa tako i iz Đakova, i da moramo učiniti sve da to zaustavite. Kada gledate analize samo poslovanja, dotaknuće se i trgovačkog društva Univerzal, onda vidite da je top 5, među top 5 poduzetnika, oni koji su ušli u Zavod za statistiku, kroz statističke pokazatelje i kroz FINA, upravo se nalazi i trgovačko društvo Univerzal, i to je dokaz da je tvrtka dobro vođena i da tvrtka plovi pravim putem i pravim smjerom, jer prema rangu, prema kriteriju novog stvorene vrijednosti, prva je tvrtka na području grada Tehno Elektro, druga Metro, treća Hemko, četvrta Crna Komerci, peta Univerzal, a pokazatelji za ovu godinu će biti prema sadašnjim, jer da neslužnim rezultatima će biti još bolji. To govori da i grad sa svojim institucijama, da ide dobrim smjerom i da treba dalje tome težiti. Svakako, da bi i samo izvršenje proračuna, ali stanje bilo bolje, s druge strane stanje u gospodarstvu bi bilo lošije, da je grad uzeo trgovačkim društvima, obrtnicima, OPG-ovima, recimo za komunalnu doprinos funkcije, grad bi imao s jedne strane veće izvršenje proračuna, a s druge strane ti poduzetnici bi imali znatno lošije financijske rezultate, jer bi oni, plaćajući komunalni doprinos, izgubili svoju tekuću likvidnost, koji, a ovako im je ona ostala, za sufinanciranje projekata za prema Europskoj uniji. Kada je riječ o samom prekograničnoj suradnji, da ne idem u širinu, ali već sljedeći tjedan će i trgovačko društvo Univerzal potpisati ugovor sa prekograničnom suradnji sa Pečuškom komunalnom tvrtkom grada Pečuha, koji je 170.000 stanovnika i koje su znatno veće, i vrijednost projekta je 2 miliona kuna. Njegova realizacija se očekuje do kraja ove godine, jer je natječaj otvoren do 31. svibnja. Sve to uz ove mjere koje je grad Đakovo poduzeo, to su fiskalne mjere, znači da je stanje u gospodarstvu grada Đakova, neću reći idealno, ali ću reći solidno, ali da ovo izvješće treba biti motiv svima nama da učinimo sve što je moguće, da ga unaprijedimo, a s druge strane da kroz određeni vremenski period, bilo za 6 mjeseci ili godinu dana, da napravimo ponovo novo izvješće i da vidimo od čega, gdje, što smo zatekli i što, što smo poduzeli tim mjerama. Dakako da i ove sve mjere koje smo u prethodnim točkama donosili, izmjena prostornog plana i grupa, smo im omogućili kvalitetne investicije, pa tako primjerice je omogućena i trebala bi do kraja godine krenuti izgradnja nove srednje škole na području grada Đakova, podnožju Strossmayerovog parka, 30 milijuna kuna, ili primjerice nove investicije na prostoru bivše Gelija, pilani Đakovo, privatne investicije u vrijednosti od gotovo 120 milijuna kuna. Sve to je ovo gradsko vijeće nije promptno donijelo odluke i reagiralo na tražene zahtjeve, bi bilo nemoguće u tim gabaritima. Stoga mislim da trebamo svi zajedno raditi, svako u svom segmentu, svako u svojoj domeni. Nitko od nas nije savršen, svi mi imamo možda
i milion mana, možda i milion prednosti i dajmo, kaljimo se političke demagogije, idemo svako na svom segmentu, svako na svom području, bilo gdje da može izlobirati, bilo u Vladi Republike Hrvatske, bilo na županiji, bilo na pojedinim institucijama i fondovima. Učinimo svi sve što možemo za svoj grad i nije problem, predstavimo te projekte, recimo ko je zaslužan, ko je to izlobirao i ko je napravio, osobno nemam ništa protiv, jer to će ostati kao trajna vrijednost i za svih nas. Evo, hvala. Gradonačelnik se javio dalje još za raspravu, ali ima riječi gospodin Dalić. Na dopunim predsjednika vijeća i on je bilo prijedloga gradonačelnika koje je gradsko vijeće usvaja. Ali evo, da nisam namjerno širio raspravu o poduzetničkom centru CITO, jer je ovdje praktično sve i zapisano. I vidljivi su upravo određeni pomaci uz pomoć veliku pomoć grada Đakova. Ali ono što želim evo govoriti da neko s obzirom ispraviti malo predsjednika kad je rekao 10 godina, tako da do 2009. malo obrazložiti ovu situaciju koja se dešava sa SDP-om i neplaćanjem ovih računa. Dakle, od 2009. godine, to prije svega, to imam i obavezu i kao gradonačelnik, a obzirom da sam bio dugogodišnji predsjednik SDP-a, imam obavezu izvijestiti normalno i javnost. Dakle, radi se o zgradi bivših društveno-političkih organizacija i odluci tadašnjeg rukovodstva SDP-a da SDP ne može imati nekretnine u svom vlasništvu i praktično se baviti rentanjem tih nekretnina i ta zgrada je upisana u vlasništvo Republike Hrvatske. To tamo negdje 1993. ili 1994. godine. Istovremeno za tu zgradu je određen, dakle, prvo je to bila država, a za tu zgradu je formiranjem, prvo je to bio grad Đakovo, onda formiranjem CITA je CITO preuzeo brigu o toj zgradi i sve do 2009. godine SDP je uredno plaćao, to nije bila najamnina, kao što ni sada ne plaćaju najamninu svi ti korisnici u toj zgradi, plaćao i odvoz smeća i zajedničke troškove te zgrade koji su bili podijeljeni po broju kvadrata, ne i broju korisnika. Dakle, svi stanari te zgrade su CITO uplaćivali ta sredstva koja su bila neophodna za održavanje zgrade i za režijske troškove. Kažem, do 2009. godine, tamo negdje do 5. ili 6. mjeseca, ali nakon toga, dakle, ne znam što se dešavalo. Poslije sam i kao gradonačelnik pričao i sa gore tamo, više ne kao član stranke, ali jednostavno pa su se oni pozivali na neke vlasničke odnose i tako dalje. I taj definitivno, dakle, ti vlasnički odnosi na svega ono što se sada poziva ovdje SDP, u svakom slučaju nisu u pravu, jer oni su bili obveznici, dakle, potpisivanjem onih ugovora još tamo 90. godina, 93. godine plaćati te zajedničke režijske troškove. E sad, vjerovatno, i to je jedan od razloga zbog čega, evo, vijećnik i vijećnice ne žele sudjelovati u ovoj raspravi. Evo, to sam imao prije svega i namjerno reći, da je tadašnja stranka, kad je ona bila stranka, a ne ovaj zbor od 11 zalutalih u politiku, je bila jedna jaka socijaldemokratska opcija ovdje u gradu Đakovu, koja je bila i respektabilan politički faktor kako na poziciji, ali isto tako i u opoziciji, da su jednostavno, dakle, izbjegli raspravu
i o stanju u gospodarstvu, ali isto tako u CIT-u, ali isto tako i o svojim dugovima. A evo zamislite da ti negdje 60, 90 ili 100 tisuća kuna, da je to mjera koja se odnosi na najmlađe koji su na Zavodu za zapošljavanje do godinu dana, a to je 60-ak novih radnih mjesta. Toliko o socijaldemokraciji u gradu, toliko evo ovim mjerama, a sjećam se onih mjera i strategije za kulturni razvoj grada Đakova, toliko prštim od tih njihovih mjera da evo, ne znam što bi više rekao, osim da podržite i ove mjere i ova nastojanja i slažem se da ovo stanje u gospodarstvu može biti svaki 6 mjeseci da se vidi učinak tih mjera. Ali onda nemojmo bježati za sjednice vijeća i nemojmo bježati od svojih obaveza prema gradskim tvrtkama i samom gradu Đakovu. Jer odgovorno tvrdim, dok sam bio predsjednik nekad velike stranke u Đakovu, koja je bila, vjerovatno i zahvaljujući meni, velika, svi računi su plaćeni. Kad je otišao Čača, izgleda da su se djeca malo razbježala, pa ih ostalo 11. I očigledno ne plaćaju te račune koje bi morali. Ali Čača se ne vraća. Toliko. Hvala lijepo, bit će gospodin Valić, izvolite. Da, mi smo i nema. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Ma evo sam da dopunim, ali nemojte mi zamjeriti što sam u prethodnoj točki počeo, upustio se ovu raspravu. Kako ste i sami rekli na suprot svog izlaganja da je ovo formalno pravno istinite podaci izneseni u tome, o tome se ne treba osvrtati, ali ono znači zaista što želim, znači u nekakvim sljedećim izvještajima da bude prikazano, da to zaista bude, ovdje govorimo znači o broju nezaposlenih, imamo znači naših sugrađana koji su odselili, to je veliki broj, to se nažalost vidi kad su bili božićni, novogodišnji, blagdani, evo sad i uskrsni, opet ćemo i taj veliki broj koji iskreno i zaboravimo dok ih ne vidimo da su otišli trbuhom za kruhom. I ono druga stvar koja mi je veselila, znači kod nekog novog izvješća da se spominje, znači jedna od mjera koja bi potaknula gospodarstvo i zapošljavanje u našem gradu su tu nedostatak znači poduzetničkog inkubatora, gospodarskih zona koje grad može znači privući investitore. To su one stvari koje bi mene veselile, znači da i nas u HDZ-u da ih ima. I evo iskreno mogu reći da želimo znači da u sljedećem jednom od sljedećih izvještaja budu te mjere i da zajedno možemo svi reći da su to mjere koje se oporava koji gospodarstvenicima imamo, znači se dotisnu da ima nekakvih poduzetnika koji imaju svoje inicijative, sami ste spomenuli, dobro su mi poznate, ali to su sve znači privatne inicijative, ali da ne mi donesemo, to su naši domaći ljudi koji žele nešto u ovom gradu ostaviti, ali da zajedno sa nekakvim mjerama znači koje će biti vidljive, da dovedemo neke poduzetnike i investitore, znači sa tim mjerama, prvenstveno mislim na poduzetnički inkubator, gospodarske zone i dozvolite da ponovim zaista spominjanje, znači nekakav novi odbor i sve. Ono što bi me više veselilo da je nekad koja je bila, nadali smo se, barem tako svi smo vjerovali da će biti nekakva perjanica gospodarstva, taj poduzetnički centar. Očekivali smo tada i bilo je rečeno da će nova uprava biti predstavljena ovdje u gradskom vijeću, nažalost brže otišla s poznatih razloga, nego se nama predstavila. To je ono što očekujemo da doprinese budu. Hvala lijepo. Hvala lijepo, gradonačelnik. Dakle, poduzetnički centar ne može biti perjanica đakovačkog gospodarstva, ono mora biti servis. Zamašnja, dobro. Servis, dakle, ne perjanica. Ali evo, spomenuli ste poduzetnički inkubator, poduzetničke zone. Ja se nadam da će konačno proraditi DUDI i da ćemo konačno uspjeti riješiti, jer moramo biti svjesni da je neko grdno imam jednu prostu riječ da ovaj grad, a ne mogu naći sad trenutno zamjensku, jel 93. godine nije upisao niti jedno zemljište u vlasništvo grada Đakova. Grad Đakova praktično u svom vlasništvu nema površine koje su
Dakle, mogu, i to je jedan od velikih problema. Nema površine na kojima je moguće graditi industrijske zone, graditi poslovne zone, poduzetničke, nazovimo ih kako god hoćemo. Pa čak i ovaj poduzetnički centar. Ja se nadam da će, iako je bio na čelu one agencije za nekretnine koja nije imala tolike ovlasti kao sada Državni ured za upravljanje državnom imovinom, da će konačno doći, dakle, do rješavanja i onih zahtjeva grada koje se odnose i na industrijsku zonu Đakovština, Široko polje, na niz drugih čestica i hektara koje grad zatraži. Dakle, ja sam prisiljen, dakle, vjerovat, s obzirom da, evo, smo već i obavili neke razgovore i da će to vrlo brzo biti riješeno, ali ne na način kao što ste bili svjedoci da se neke političke stranke hvale kako su one dovele tu neke članove ministarstva, pa i samog tadašnjeg ravnatelja Dudija Penovića, koji je, evo, svjedoci su novinari, sa mnom bio u onoj mimozi, osim konstatacije da ona ima, dakle, dobru, još uvijek, onu stabilnost, ništa nije učinjeno. Ne samo po pitanju mimoze u gradu, takva mimoza ne treba. Prvo ju sadirajte pa i onda poklonite, ali ne za 26 miliona da se grad odrekne u korist države kao što je to radila bivša predsjednica vlade Kosor, nego jednostavno da grad to krene i da dobije u stvarno pravo vlasništvo uz nikakvu naknadu i nikakvo odricanje prema države. Dakle, jedan od velikih nedostataka je upravo ta 1993. kad su se neki bojali upisivati ta zemljišta u vlasništvo grada Đakova, iako su mogli. I u svakom slučaju, dakle, kad dotaknete, kao što je naša Hrvatska dotaknula dno dna, a i to treba otvoreno reći, da i ovi porasti i tako dalje se odnose na razdoblja iz prošlih godina i tako dalje. Ali da će trebati proći dosta vremena da dostignemo onaj neki stupanj razvijenosti iz onih nekih zlatnih godina. I slažem se s vama, ali definitivno i očekujem to od nove vlade da Hrvatska, a to ne mogu samo gradovi ili lokalna i regionalna samouprava, nego da upravo vlada stvori te uvjete za dolazak stranih investicija u Hrvatsku, da to samo nije LNG terminal ili trgovački centri ili ne znam šta. I da se ne ponašaju kao bivša vlada, da daju jedno 4,5 milijarde kuna za onaj ulazak u Zagreb kako bi se mogao otvoriti investicija koja će definitivno uništiti hrvatsku drvnu industriju. Vremena. Evo. Hvala lijepo, otvaram i znanje kako je rečeno. To su formalne pravne točne podaci, brojke prema zavodu za statistiku i prema financijskoj agenciji. I kao tako možemo ovo izvješće primiti na znanje. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Suzdržan? I 14 za. Znači, usvojeno izvješće o stavljenju gospodarstva u stavljenju koji su imali znanje i evo kako je rečeno i zaključeno i ostalo razlogu a preporuke da se redovito izvješća objavljuju, da možemo pratiti aktualno znanje i na temelju tih podataka interesovati. Prelazimo na 12. točku, prijedlog zaključka o prihvaćenju izvješća organizacijskog odbora o programu i financijskom planu 50. Čakovičkih rezova. Gradonačelniče, izvolite. Evo, zahvaljujem. Ovo je jubilarna godina, to su 50. Čakovički rezovi. Evo, ja ovom prilikom želim se i posjetiti svih onih koji su, evo, na čelu sa doktorom Zvonimirem Benčevićem, sa gospodinom Rajkovićem Milanom, koji je bio ovdje ravnatelj u ekonomskoj školi, koji je u stvari dao ime
vezovima, Đakovački vezovi i svim drugima, dakle, da ih raspominjem. Prije svega priznanje što su evo prije 50 godina utemeljili vezove, jednu od najznačajnijih ne đakovačkih, ne slavonskih, nego hrvatskih kulturnih manifestacija koja je tijekom ovih godina, dakle od jedne regionalne manifestacije, postala i državna i međunarodna i da je jedan od zaštitnih znakova identiteta grada Đakova uz katedralu, uz đakovačke rudnice, lipicance, svakako su to i đakovački vezovi. Mnogi su pričali o tome da se ne radi ništa na vezovima i tako dalje. Ovo je izvješće organizacijskog odbora, dakle u jednom užem smislu gdje vam je dani financijski plan prihoda i rashoda, isto tako i program. Velika većina ovih programa je i dogovorena, tu mislim na ove glazbene programe. Program otvaranja će biti pod nazivom Ovi Đakovo srce Slavonije pred Đakovačkom katedralom. Također će tu biti HTV isto kao i na Povorci. A ono evo što su mnogi sumnjali, pisali po Facebooku i tako dalje, dakle, vrlo brzo je na zahtjev grada Đakova i mene kao gradonačelnika stigao i odgovor za pokroviteljstvom nad ovim 50. đakovačkim vezovima od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, od predsjednika Hrvatskog sabora, akademika Željka Rajnera. Upućen je taj zahtjev i prema predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Oreškoviću, on još nije odgovorio. Takvi zahtjevi su dakle bili i prije uključivani, jedino evo prethodnik Oreškovića nije želio nikad biti, to je izrekao moje ugled tadašnjeg predsjednika Vlade i napisao. Ja mogu reći evo da dakle, cjelokupni program i napravljeni su i određeni iskoraci u programu. U svakom slučaju vezovi svih ovih godina zadržavaju taj dio svog identiteta koji je vezan za Đakovo, za srce Slavonije, za tradiciju Slavonije Hrvatske i da će to tako i dalje u budućnosti ostati. I ono što je najznačajnije, dakle, u vezovima mnogi su pokušali dakle, gurati dio neke politike, ali vezovi su i dalje ostali dakle, potpuno apolitični, to na kraju krajeva i upravo da bi opstali i da bi nastavili dalje živjeti kao đakovački vezovi, kao, ja bih rekao, najbolja kulturna manifestacija u Hrvatskoj, a 2013. je proglašena, da definitivno to moraju i ostati. Vrlo se zahvaljujem i svim kao predsjednik organizacijskog odbora i sa svim svojim suradnicima, kudovima, izvođačima, sponzorima i tako dalje. Ali evo, ako neko sumnja da dogovoreni su evo nastupi Bebeka, Mladena Grdovića, Polonije, ko još, već sam i zaboravio, dakle, ovaj materijal je malo ranije rađen, definitivno još očekujem potvrdu nekih izvođača, ali kažem evo da će prije svega ovo biti jedan od, ajde i po imenima, ali u svakom slučaju da će se držati do te okrugle brojke, iako za mene su svaki vezovi jednako važni, bili oni 35. koji su bili prvi na čelu predsjednika organizacijskog odbora ili oni koji se sjećam tamo nekih 60-ih, evo ja imam 50 godina pa se malo dobro sjećam, ne tih prvih, ali oni su već četvrti u svakom slučaju. I ono što definitivno svaki put kažem, ja bih volio da evo na ovim 50. vezovima da nema onih bojkota političkih stranaka, da evo sve svoje goste dovedete u grad i da definitivno to ne zaslužuju ni vaši gosti, ni ovaj grad, ni sami đakovački vezovi. To je poruka onima koji to rade.
Hvala lijepo. Iskoristit ću priliku također za raspravu za ovu 50. Đakovačke vezove koji su u Vinkovačke jeseni najstarija manifestacija gdje se čuva tradicija, čuje se običaj, kulturno ruko, povijesne vrijednosti ljudi i običaj ovdje u Đakovu, ali i čitavu Slavoniju i Baranju. Ono što je bitno naglasiti, a to je da se i same kapitalne investicije događaju uoči Đakovačkih vezova, da je popločen Strossmayer park i da će vrlo brzo krenuti se sa izradom novog platoa i sanacijom tamo ispred pozornice u Strossmayerovom parku i ukoliko konzervatori to budu dopustili, a to je i samo natkrivanje, montažno natkrivanje same pozornice. Prvenstveno treba reći da jedan velik dio tereta u samoj organizaciji vezova nosi i Sakud, kojima također treba dati na značenju i zahvale i želja mi je da i ove godine vidimo ovdje u financijskom izvješću, kaže Hrvatska turistička zajednica, bit će uključena prijava na poziv potpore događanju u iznosu 300.000 kuna, očekivani iznos kao i 2015. godine 50.000 kuna, da se to korigira jer očekivani iznos ove godine ne može biti, ne smije biti kao i 2015. godine, jer onda Hrvatska nema pozitivne promjene o kojima sam pričao. Grad Đakovo zaslužuje zasigurno puno više i veselite to što program 50. jubilarni Đakovačkih vezova se događa pod pokroviteljstvom predsjednice Republike gospođe Olivije Grabar Kitarović i predsjednika Hrvatskog sabora akademika Željka Reinera i upravo na onom tragu da svi zajedno moramo raditi u cilju i interesu građana grada Đakova, kada budu došli, kada budu nazočili povorci, odnosno stvaranju vezova, bilo bi zgodno upoznati i sa stanjem i na spomenute mimoze i rodilišta, tako da u narednom mandatu ove vlade da se taj problem riješi, a ne da završi kao pomponsko najavljivani projekt i 100 i projekt 200 ljudija, od kojih očito ništa. Red je ne napadom, nego jednim konstruktivnim dijalogom i razgovorom ljudi upoznati sa našim aktualnim problemima koje tište sve građane, sve političke opcije u gradu Đakovu, a upravo program 50. Đakovačkih vezova to može biti. Evo toliko, osobno ću podržati program 50. Otvaram evo raspravu. Ako nema, zaključujemo raspravu i stavljam prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća organizacijskog odbora o programu financijskom planu 50. Đakovačkih vezova na usvajanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem jednoglasno. I s time zaključujemo današnju 21. sjednicu Gradskog vijeća grada Đakova.